moraju biti spremne, koje i u drugim gradovima. Tako da, od početka, kad se postao gradonačelnik, je Mate došao sa svojim timom da prezentira cijeli koncept. I tada sam rekao da je to vrlo ambiciozno, inovativno. I drago mi je da će Zagreb 2006. vjerujem postati prvi grad u svijetu koji će imati VERN u svom, ajmo reći, sustavu prometa. Ali kao što ste čuli, a pričao sam o tome i sa drugim gradonačelnicima, recimo prije i čak sa gradonačelnicom Berlina još prije nekoliko godina. Znači ima i drugih gradova koji su potpisali takve sporazume koji su zainteresirani upravo za ovakav koncept. Ono što je meni posebice bitno i drago je da će proizvodnja ovih vozila biti ili u Zagrebu ili u okolici Zagreba, i to je itekako bitno ne samo za ekonomiju Zagreba, nego ja bih rekao i za ekonomiju Hrvatske. Jer ako imate masovnu proizvodnju automobila u Hrvatskoj, to vam mijenja cijelu strukturu ekonomije. I mislim da je to užasno bitno. I onda to kači i sve druge, ajmo reći, dobavljače, uopće istraživanje i razvoj, ima jednostavno jedan multiplicirajući efekt na cijelu ekonomiju Hrvatske, a ne samo Zagreba. Ne. Pa mislim, pa uostalom to su prototipi, tako da naravno je da postoje ovakve situacije. To je nekad i Martinov zakon, 100 puta će raditi, onda 100 puta kad dođe na prezentaciju neće raditi, ali ono što je ključno, će raditi 26. godine, to je naravno. I da će u Zagrebu to biti prvi puta, prvi grad gdje ćemo imati upravo VERN. To su mi danas već novinari pitali, da li bi se ja bojao voziti takvo automobilo. Znači, kao prvo, sve što je vezano uz znanost, sve što je vezano uz tehnologiju, apsolutno podržavam i mislim da trebamo podržavati sve moguće tehnološke inovacije. U tom smislu nemam nikakvog straha i dapače, probao sam, sjeo sam u auto, stvarno je udoban, personalizira cijelo iskustvo i glazbe i bilo kakvih multimedijalnih sadržaja vama i doista ono možete onda to vrijeme koristiti za nešto drugo, a ne za vožnju automobila. I ono što je isto tako bitno, da ćemo dalje raspravljati kako integrirati zapravo ovaj koncept prometa u cijeli prometni sustav grada. Znači želimo, znači budući da se 5-3 tvrtka i zapravo prilagođava svakom prometnom sustavu grada, jer su različiti gradovi imaju različite prometne sustave, imaju različite razine javnog prijevoza itd. U tom smislu ćemo dalje nastaviti razgovarati kako da ovo bude optimalno za Zagreb, za koje vrste putovanja, gdje da bude prioritet možda, kako da se to spoji bolje na javni prijevoz itd. Sa autonomnim prototipovima koji već vozimo, vidjeli ste neke videe tamo, ali nadamo se da ćemo onda i medije moći malo provesti po gradu Zagrebu, već to radimo i naravno imamo sigurnosnog vozača koji je tu spreman intervenirati ako je potrebno, to su nekakve faze razvoja koje uvijek postoje. I ovo što ste danas vidjeli, ovaj prototip je faza razvoja, znači to je nešto što u stvari automobilske firme u načelu neće pokazivati, zato što se znaju desiti nekad ovakve stvari gdje se vidi da razvoj nije uvijek pravocrtan, jel? Nekad morate ići malo lijevo i desno. Tako da vrlo rado ćemo pozvati vas, pokazati vam što radimo, kako autonomni sustav sad trenutno funkcionira. Ja sam do sad imao barem jedno 20 vožnji autonomnih, što po Novom Zagrebu, što po centru grada, na kiši, po suncu, i bilo je jako dobro. Ima još stvari koje moramo popraviti, ali definitivno za ovo što se tiče 2 godine prije nego što planiramo izaći van, već smo, sustav je već vrlo impresivan i već smo dosta daleko odmakli.